Astroanaliza analiza za 19. i on 2021. Astrolog Jovana Milekić Mjesec tokom dana pred nama boravi u drugoj i trećoj dekadi Vage, gdje već ovoga jutra imali smo trigon sa retrogradnim Saturnom iz Vodolije i retrogradnim Merkurom iz Blizanaca. Mjesec u Vagi teži balans u dogovoru, postizanju kompromisa, gdje god je to moguće. Ovo je mjesec koji želi harmoniju, gdje god je to moguće. Esteta je prije svega i cijeni sklad kako na estetskom tako i na svakom drugom planu. Njegov trigon sa retrogradnim Saturnom i retrogradnim Merkurom ovoga jutra donosi priliku da se dogode ponovna razmatranja svih onih tema oko kojih se ranije nije moglo postići dogovor. Sada su okolnosti promjenjene i do dogovora je moguće stići. Ukoliko imate potrebu da sa nekim ponovno popričate, razmotrite neka zbivanje još jednom i dođete do smirenja tenzija, današnji dan vam pruža savršenu priliku za takvo nešto. Iskoristite je. Mjesečev trigon sa Saturnom i Merkurom koji su retrogradni omogućava reaktivaciju poslova koji su u jednom trenutku zastali. Dan će pogodovati obnavljanju trgovinskih dogovora, ugovora i sl. Budući da je prisutan i Saturn, sva je prilika da će postignuto biti ispoštovano i trajno. Kasnije, tokom dana, mjesec gradi kvadrat sa Neptunom iz zraka, što daje neugodne razgovore među ženama, sukob mlađih i starijih žena, probleme između majke i kćerki, među sestrama i ženama iz familije. U popodnevnim časovima se klonite tih vrsta rasprava. Na zdravstvenom planu ne bi trebalo biti većih poteškoća, osjetljivost hormona je nešto što bi trebalo ispratiti. U ljubavi je navedeni trigon mjeseca iz vage sa retrogradnim Saturnom i Merkurom više nego obećavajuć za pomirenje bivših ljubavnika, obnove starih kontakata i prijateljstava. Ukoliko imate namjeru da nekoga koga dugo niste čuli nazovete, ovo je savršen trenutak da to učinite i dobijete povoljan efekat. Dan će pogodovati pomirenjima, pa ako je to vaša želja, samo naprijed. Ljubomora među ženama, sestrama, drugaricama je naglašena uslijed kvadrate mjeseca i Venere, pa danas vodite računa kome i šta povjeravate. Venera u raku ulazi u trigon sa Neptunom iz riba i nosi zaljubljivanje i preko Ovo su momenti zanosa i jakih konekcija i onih koji se ne mogu izbjeći. Ukoliko nekog dugo znate, želite korak dalje, dobit ćete otvorena vrate u narednim danima. Za nove odnose koji neminomno startuju, za poznanstva koja će vas oboriti s nogu, savjet je da uživate u trenutku, a početak veze ostavite za 23.6. i periode nakon što Merkur krene direktno. Izuzetak su samo oni sa natalnim retrogradnim Merkurom ili Merkurom u nekoj od retrogradnih faza. Njihov brod upravo diže Sidra, sretno, astrolog Jovana Milekić, treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.